Međugeneracijske solidarnosti se također javila za stanku. U njihovo ime govorit će zastupnik Kažimir Varda. Gospodine predsjedniče Sabora, kolegice i kolege. S ove govornice već sam u nekoliko navrata upozoravao na diskriminaciju ili mogućnost diskriminacije starijih osoba. Vezivao sam to i sa pitanjem imuniteta saborskih zastupnika kad sa govornice ili s mjesta raspravljaju u smislu da se ta rasprava pretvara u tužilaštvo i u sud. To nije imunitet koji bi davao pravo zastupniku na mišljenje o temi i na način glasovanja. Uvaženi kolega Dodig, u par navrata ste s ove govornice zapravo pozivali na čuvanje časti, ugleda, digniteta Sabora. Čini mi se zabadava. Naime, povod ovog mog istupa je izjave, baš sam to na portalima pročitao, puni su ih, kolege Pernara koji je u Rijeci pred srednjoškolcima zapravo govorio o tome da bi ljudima starijim od 65 godina bilo mjesto sa strane na klupi, ljudima od 90 godina mjesto da čekaju vrijeme na Mirogoju ili na bilo kojem drugom gradskom groblju, da ljudi sa iznad 65 godina nemaju razvijeno kritičko mišljenje jer su izmanipulirani, isprogramirani od strane medija. Prema tome i nas negdje 13 zastupnika u ovom Saboru iznad 60 godina ne zna što radimo u Saboru, nemamo kritično mišljenje. Gospodine predsjedniče, jučer sam pročitao vašu izjavu, nažalost jučer sam bio na službenom putu, vezano za etički kodeks. Bio sam pobornik etičkog kodeksa. Ne vjerujem, jednostavno sumnjam da ćemo uz najbolju namjeru etičkim kodeksom riješiti pitanje srozanog ugleda ovog Sabora. Jučer sam govorio pred 600 osmoškolaca u Memorijalnom centru Vukovar. Znate šta me ta djeca pitaju? A što se vi u Saboru stalno svađate? 8. razred. To je zato što mi dozvoljavamo nešto što meni s onim skromnim pravnim znanjem i iskustvom ne ide u glavu. Imunitet zastupnika za mišljenje i za glasovanje, ali ne za optužbe i sud. Ne za optužbe i sud s ovih govornica. Pozivamo se na narod, a kad nas taj narod istovremeno tuži, onda ne skidamo imunitet. Tvrdim odgovorno da tu praksu moramo prekinuti. Tu praksu moramo prekinuti. Pa ćemo doći do toga da će naše rasprave biti puno ozbiljnije, konstruktivnije i vezane za temu. Odakle nam pravo pozivati se za narod, a tom narodu ne osigurati pravo da svoje pravo ostvari na sudu? Jer nema mogućnosti ostvarivati ovdje s ove govornice. Odakle nam to pravo? Kažemo kad prestane mandat, ne zastarijeva tužba. Koliko od vas ovdje sjedi 4 ili 5 mandata? A onoga koga ste optužili je umro, a stigma ostaje na njegovoj obitelji. Kolegice i kolege, imunitet za mišljenje o prijedlogu zakona, odluka, zaključaka, da. Imunitet za glasovanje, da. Ali imunitet za tuženje i suđenje sa ove javne govornice, ne. Hvala vam lijepo.